Sada pozivam imama Admira Mukića, izaslanika Aziza Hasanovića, predsjednika Mešihata Islamske zajednice, da nam se obrati molitvom i kratkim govorom. Bismillahirrahmanirrahim. U ime svevišnjeg Boga, milostivog, samilosnog. Cijenjeni hrvatski branitelji, uvažena izaslanice predsjednice Republike, poštovana braćo biskupi, dame i gospodo, prenosim vam riječi mira i blagostanja uvaženog muftije dr. Aziza Efendija Hasanovića riječima istim onim s kojima je papa Franjo došao u Sarajevo. Mir vama, selamu alejkum. Gledajući slike sinoć koje su došle iz Gaze, iz Palestine, gdje kršćani, katolici, palestinski, nose vodu muslimanima koji poste ramazanski post, koji su se našli u koloni, u vozilima, na taj način solidarizirajući se s njima, jer su braća. Isto tako je ovdje, zamolio sam kolegu da drži vodu našoj izaslanici, predsjednice, gospođi Esih, dok bude govorila. Mi možemo živjeti zajedno, jer nas je isti Bog stvorio, kako god ga nazivali, da li Allah ili Bog. Stoga smo se i danas došli ovdje pokloniti nevinim žrtvama, među kojima je bilo nemali broj muslimana, gdje su iz sarajevskih i zagrebačkih bolnica uz časne sestre dovodili i ranjenike i ovdje ih bez suđenja na nedoličan način presudili, gdje su se ti ljudi igrali Boga. To vrijeme je iza nas. Ali mi moramo govoriti istinu, kako kaže i biskup Jezerinac, a to i potvrđuje poslanik Islama, pa kaže kulil haka walau kana murran, reci istinu pa makar bila ona gorka. Istina je da su oni koji mrze Boga, da su oni koji mrze ljude, da su oni koji mrze vjernike u ovoj jami jazovki počinili zločin, a još danas nisu odgovarali. Idući prema jazovki ovamo, nisam vidio ni jedan natpis u prometu jazovka. Tko to pere ruke od jazovke? Ja ne želim prati ruke. Ja ne želim biti Poncije Pilat. Ovo mjesto zaslužuje da bude istaknut naziv jazovka, ime u svim kartama, ne samo ovdje od Sošica do Jame. Zaslužuje, pa makar to bila samo jedna žrtva, a koliko ih je, nešto približno 500. Došli smo ovdje kazati istinu, jer ne želimo zaboraviti istinu. Ovdje sam došao u pratnji svoga sina, govoreći mu, sine, možda je netko od tvojih djedova i pradjedova u ovoj jami. Nemoj dozvoliti da tvoj babo bude u jami. Isto tako, ni tvoj sin neće dozvoliti da ti budeš u jami. Pod uvjetom da se govori. Da se govori ne samo o jazovki, nego i o Blajburgu, o Vukovaru, Škabrnji, Prijedoru, Srebrenici, jer to nas obvezuje. Obvezuje
obavezuje nas jer mi smo narodi preživjeli i zločin i genocid. I nisu nas pobili. I mi sada, danas slobodno se šetamo Europom. U istoj toj Europi u kojoj se hvataju i hapse heroji koji su oslobađali Srebrenicu. Vidimo što radi sa Nasera Orića. Da li je to pošteno? Dižemo svoj glas protiv toga. Dižemo svoj glas u znaku mira. Mi želimo ljubav. A ne možemo imati ljubav ako nemamo istinu. I stoga poruka i onim drugima, nemojte nam istinu uskraćivati. Istina je Bog, istina je svjetlo. Istina je da je u ovoj šumi ubijen dio civilizacije. Ubijeno je oko 500 svjetova. A znamo, po islamskom sadržaju, ko ubije jednog čovjeka kao da je ubio cijeli svijet. Sjetim se uvijek majke Have Tatarević iz Prijedora kojoj su četnici ubili 6 sinova i muža. Bio sam na sahrani kolektivnoj dženazi u Kozarcu prošle godine. Tražio sam da spustim najmlađeg sina Nishada koji nije imao ni 18 godina u mezar, u kabur. Majka Hava pomilovala je tabute sve svoje djece. I znate što ona kaže? Nije moje da sudim. Bog će im suditi. Ako to može, to može vjernica. Ona je još živa. Koliko je takvih majki u Bosni i Hercegovini i u Hrvatskoj? Majka Hava je simbol žalosti i bola. Ali je simbol ljubavi i ponosa, ako hoćemo i prkosa. Jer su narodnjaci majke Have nisu činili ono što su drugi činili, ono što su njoj činili. Stoga smo ponosni na majku Havu, na sve majke koje su rađale svoje sinove i dale ih u temelje Republike Hrvatske. Biskup Jezerinac kaže 15.000 poginulih hrvatskih branitelja. Među njima 1.100 Bošnjaka, muslimana dalo je svoje živote u temelje ove države. Njih 25.000 sudjelovalo je u Domovinskom ratu. Neka se ne prešućuju žrtve muslimana i ovo jam jazovku. Stoga mi je drago da danas po prvi put vidimo nekoga iz politike ovdje. Ipak da nas netko čuje. Da se zna da je 22. lipnja na 5. dan Ramazana održana komemoracija u Jazovki, upravo na ovaj današnji dan. I molio bih organizatore da izrade obilježja sve od Karlovca i Zagreba, znakove kuda se ide u Jazovku. Možda i oni koji nisu do sada bili, možda i dođu. Na kraju, zahvaljujem se svima. Izreći ću molitvu za muslimane koji su mučki ubijeni u ovoj jami Jazovki. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta 'alayhim. غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين U ime Boga milostivog samilosnog. Hvala Allahu gospodaru svih svjetova, milostivom samilosnom, vladaru sudnjega dana. Samo tebe obožavamo i samo od tebe pomoć tražimo. Uputi nas na pravi put, na put onih kojima si dao svoje blagodati, a ne na put onih na koji si se nasrdio, niti na put onih koji su zalutali. Amin. I završavam sa riječima mira, sa riječima koje sam uputio u pismo papi Franji. Mir vama. Assalamu alaikum.